Nova poslovna godina je u tijeku, ako se nastave trendovi prethodnih sezona, očekivati se mogu, smatraju u HUP-u, novi pomaci od dobrog prema boljem. A to je da se u 5 godina povećao izvoz za 70%, da se u 5 godina povećao volumen investicija za 30%. No daleko od toga da su poslodavci zadovoljni, ističu da inflatorni pritisci dalje predstavljaju problem. Plaće bi, uvjeravaju, u HUP-u mogle osjetno rasti kad bi država porezno rasteretila rad. Te dodaju da je porezni klin, pogotovo na srednjim i visokim plaćama, u Hrvatskoj među najvišima u Europi. Vidimo mjesta svugdje u principu za poboljšanje, kao što smo vidjeli i što se HUP zalaže na razini cijele države, a to je porezno rasterećenje. Zato nam treba, kao što smo milijun puta govorili, porezno rasterećenje poreza na dohodak i za male i za srednje i za visoke plaće, zato što su upravo srednje i visoke plaće, to su liječnici, to su inženjeri, to su ICT stručnjaci, to su upravo oni kompetentni djelatnici koje je potrebno zadržati u našoj zemlji da se ne iseljavaju i da djeluju pozitivno na razvoj našeg društva. Dodaju da nije pravedno da netko tko radi za plaću plaća porez na dohodak, dok netko tko živi od iznajmljivanja nekretnina, odnosno apartmana, ne plaća ništa. Upravo je porezna politika, koja uopće ne prepoznaje prihode od kratkoročnog iznajmljivanja nekretnina, doprinijela ovakvoj eksploziji cijena nekretnina, kaže Weber. A za nove iskorake potrebne su i reforme, koje se najavljuju, ali ne provode. To je reforma pravosuđa, to je reforma javne uprave, smanjenje broja ljudi u javnoj i državnoj upravi, to je reforma zdravstva. Poduzetnici su ti koji stvaraju dodanu vrijednost, guraju naprijed, donose inovacije, stvaraju priliku za napredak zaposlenicima i pune proračun. Kad bi se provele spomenute reforme, Hrvatska bi bila tehnološki napredna zemlja poduzetnika i zadovoljnih radnika, smatraju u HUP-u.